I pogledajte ovu pjenu gore. U stvari macchiato sam naručio. Pogledajte. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Evo ga. Cartier za sve žene. Pa nisu neke cijene. Nisu neke cijene. Evo me zezam. Evo vidite. Samo svijeće. 30 eura. Ovi su 15. Ovu. Ali zato su plate, kao što smo rekli, ogromne. Čuo je stovo lijepo, gledaj. Krofna je 9 eura, pa vi vidite, pa se žalite na Zagreb. Ovo jače je od Puračića, ljudi. Jače je od Puračića. Gledaj, cilja, ovo je već cilja. Ovo je roštilj. Evo ga, dobrodošli dalje. Već je pala ono što sam vidio na ulazu u grad. Lijepo je urađeno sve. Mislim, zgrade i sam centar izgledaju puno ljepše nego na primjer u Metsu. Gledajte kako je lijepo. Idemo dalje. Hodimo sad kiš. Dobrodošli u Luksemburg. Kolač 3,5 eura, ajmo vidjeti. Dobro, tu su te cijene sad. Ono što sam zaboravio napomenuti na početku reći jeste da s obzirom na visok standard, visoke plate, tako su cijene po restoranima i svugdje. Baš sam čuo od ljudi u Francuskoj baš visoke za naše standarde. Evo, na primjer, slušalci 50 eura. Vidite kako su fino stavili na jel, sve ovo, top. Baš je lijep okić. Šao, stare. Solange. Naučio sam i neke riječi. Opa. Evo nešto i za nas, koji volimo tehniku i snimanje. Cartier za sve žene. Pa nisu neke cijene. Nisu neke cijene. Evo me zezat. 51.000 eura. Šta? Ogrlica. 51.000 eura. Mama mia. Ogrlica je 51.000 eura. Kao jedan stančić u Bosni. Čuo sam jučer lijepu priču o Luksemburgu. Kaže, ako naslijediš neke velike novce i veliko imanje, nasljedstvo i počneš nehumano trošiti, država odredi čovjeka koji je zadužen za tebe da ti počneš ravnomjerno trošiti. Evo sneka. Imamo Turke i u Luksemburgu. Advent i u Luksemburgu. Većinom svijet jede neke kobasice, vidim. Isto ono što pričaju za Luksemburg. Evo gledajte cijene.
Ovo samo appetizeri, 16, 33, 35, wow, težak život. Šef sugestija, 25. Vidite, toliko drži do svog jezika da engleskog nema nigdje. Ja nemam pojma koja se ovo jela, ništa ću naručiti. Realno. Salata 26,5. Cezar salata 26,5. Škampi salata. Pa dobro. Ako imate ove plate, evo burgeri. Onda i nije skupo, 24,5, 24,5, 23. Burger je 50. Ja sam naručio kratki espresso, pogledajte šta je pravi espresso. I pogledajte ovu pjenu gore. U stvari macchiato sam naručio, pogledajte. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Kako? I dobiješ mali keksić, seksić. Luksemburg svaka čast. Dobro. Evo, nakon kafice idemo vidjeti šta se to kod njih nudi ovdje. Za advent. Drugačije je puno nego u Francuskoj, to je sigurno. Ali evo, nisu cijene, znači 6 eura, 7 eura, 7,5 hamburgeri. Evo, ovdje su pekli. Ima je mali šargo ovdje neki. Puno luksuznije izgleda ovo nego u Mecu, na primjer. Evo, ovo je ljubav, jedan pomfrić. Marshmallow. Sorry. Ovdje je alkohol. Nećem alkohol. I ovdje imamo kadrnu pijacu. Zirija, 7, 10, 15. Slatkiša, 7 eura. 6 eura banana u čokoladi. Krofne grmeje. Evo. Baš tužno, šta da radi. I ovdje imamo kristalčiće i te stvari. Gledajte figurice. 10 eura jedan, 7 eura. Ovo je mali. Ali od stakla sve. Pogledajte kako to lijepo izgleda. Baš, kao mali figuri.
I ovdje imamo nešto. Pa pravi Djeda Mraz, gledaj. Ups, sorry. Čuo je stovo lijepo, gledaj. Prelijep. Ovaj pravi mali gradić, 200 eura. Luksemburg je baš sa cijenama gore. Da. Nema čega, nema. Samo svijeće, 30 eura. Ovi su 15, ovu. Ali zato su plate, kao što smo rekli, ogromne. Mali na puno. Fehér ez aranyos. Bravo, Miss Gledajte što reći. Brutalno. Luksemburg me oduševio. Bez daljnjeg. Fenomenalno. I veliki protok ljudi, stvarno. Daske raznorazne, pedešane. Ups. Varjač. Evo varjač. Obično drvo je. Gledajte kako se to cijeni, ha? Stvarno je lijepo. Ostao sam bez teksta. Bez teksta, live. Stvarno je lijepo. Dosadan sam, ali što da radim? Evo vam dođe nešto kao glavni gradski trg, pogledajte ovo. Pogledajte kako je ovo moćno. Prelijepo. Nemam riječi. Ovo je sami centar grada, gledajte ovo. Ludnica. Ali točak je beton. Krofna je 9 eura, pa vi vidite, pa se žalite na Zagreb. Grinch 8 eura. Krofne 8 i 9 eura. Pa ovo je bezobrazlo. Nema čega nema. Ovo je advent za bogate.
Ne za siromašne. Možemo gledati samo. Evo, ovdje gledaš kao što za palke, evo. Usko. Palačinci, ajmo. To još vidio nisam. Dobro. They're not the local newspaper. Evo, znači. Uživam svaku sekundu, vjeruj. Ne znam gdje ću ranije. Gdje da idem ranije? Gledajte narod. Evo da imamo neke slatkiše. Ovo su one cijene 6. Oreo, kao što pići. Prelijep. Šoko. Evo, svi koji volite slatko, izvolite. Evo, jabuke u čokoladu. Vrhunski, vrhunski. Ljudi jedu masovno se jede. A, tu je taj mjesec, jela i pić. Ajmo dalje, ovo je neki sendvič. A, unutra ide nešto. Kao mali hot dogić. S mesom nešto. Kao riba, piletina, šta je? Okej. Ide sos, mislim da je riba u pitanju nekako. Okej. Opa. Ali u Luksemburgu je definitivno Cartier pobjedio. Ogrlica 51.000 evra, ili ti eura, ili ti 100.000 marki. Ovo jače je od Puračića, ljudi. Jače je od Puračića. Gledajte. Pomfrite. We are prepared. So when you order, I'm so sorry. Thank you so much. Najveća gužva ovdje na burgerima. Mislim da su cijene okej. Pa ćemo da vidim. Pardon, sorry. Cheese 14, hamburger 13, cheese 10, burger 9. Šuri se uveo. Evo ovdje Bošnja ima najviše i mene privuku. Miriši, vrać. Kakav Puračić? Koji Puračić? Oh, wow. Yeah, that's what that's.
A u gužve ljudi. Then what is here on Saturday? Don't. Šta ovdje ima? Sandvič neki na tijest. Ovo izgleda super. 7 eura. Ovo je sa sirom. Evo ovdje su kobaje. Ovdje idem. Kasnije moram ovdje nešto jest, boga. Pogledajte vi ovog roštilja, a? Pogledajte roštilja. E, ovo je roštilj. Roštilj. Bomba. Gledajte reda za roštiljadu. Možemo snimiti cijene? Ne možemo, možemo. Eno, cijena je gore. 5, 6, 7 eura, pa zato je ovakav red. Idemo. Opa, sorry. Sve se kolektivno peče. Obišli smo krug, idemo da jedemo.